Jeste bili izvan sela ili ste cijelo vrijeme tu? Cijelo vrijeme smo ovdje. Nigdje niste išli? Nigdje. I kako ste? Jel imate sve što vam treba? Jel vam dovezu vodu, hranu? Dovezli su nam danas one neke cure donijele. Ja dao mobica da mi uđe na pune na zonatri. Slika do ovog. Govori najviše. Ja sam još dobro prošao kako ih ima kuća. Jučer sam obišao tamo do željezničke postaje i spašavao životinje, ali kakvih kuća ima, katastrofa, srušeni do temelja. Ekipa N1 među prvima je ušla u potopljenu Gunju. Kao što vidite, kuće su još uvijek duboko u vodi, ljudi ovdje nema osim onih koji izvlače mrtvu stoku. Vide se ovdje i potopljena vozila koja su ostala, a lešine uginulih životinja plivaju posvuda. Kad smo vidjeli tu katastrofu, onda smo rekli da se moramo maksimalno angažirati da se tim ljudima pomogne. Istog tog dana smo poslali i naša vozila i angažirali druga vozila da bi tokom noći prevezli ovdje negdje oko 170 grla, 180 i sami još točno ne znamo, jer pravimo sad te evidencije, da bi ljudima u toj i takvoj situaciji pomogli. Samo su me zvali telefonom da li možemo zaprimiti, mi nismo to mogli odbiti, tako da smo do ponoći stalno nam je pristizala ova evakuirana stoka. Istočna Hrvatska poznata je kao poljoprivredni kraj, ljudi se ovdje uglavnom bave istočarstvom. Dakle, svako grlo koje je spašeno na ovoj farmi, a ima ih oko 200-tinjak, prava je vrijednost za ljude koji se budu vratili u svoje potopljene domove. Za one koji nisu bili te sreće pa su stoku izgubili, planira ih obeštetiti hrvatska vlada. Sandra Križanec, N1, Lovas, Hrvatska.